Jednog vrućeg dana na proljetnoj farmi Fi i Tom su naporno radili. Što prije napravimo taj stog sjena, prije ćemo se moći odmarati. U redu, i ja sam isto umorna. Hajde, Tome, još malo bliže. Nisu svi bili zaposleni. Vizi je još uvijek bio umoran nakon žetve. I kokice su bile umorne od ležanja jaja cijeli dan. A Prudi baš jako voli spavati. Ona je preumorna čak i za hrkanje. Ali njihovo popodnevno drijemanje nije potrajalo. Bog, društvo! Stigao je Met u svom teretnom autu Revu. Tko želi vidjeti moj fantastični novi mobitel? Ok, nema veze. Jeste li možda vidjeli Fi? U redu, vratite se svom spavanju. To je zadnje, Tome. Budi jako pažljiv, inače će se cijeli stog srušiti. Hajde, Tome, možeš ti to. Pitam se kuda je Fi otišla. Polako, Tome. Prevruće je za bilo kakvu žurbu. Što ne valja? Pregrijavaš se? Ej, spusti me! O ne! Je li Fi u sjenu? Mogla bi biti bilo gdje. Znam, nazvat ću je sa svog novog mobitela. Evo, sad ga čujem negdje. Polako, Tome, ne želimo je ozlijediti. O, vidi, to je strašilo. Ne, to je Fi. Hvala ti. A za to vrijeme u staji svi ponovno drijemaju. Ili barem pokušavaju. Tom je dovezao Meta i Fi natrag na farmu, a nitko nije primijetio da su ovce krenule prema sjenu. Patke se još uvijek nisu smjestile. A u kući na farmi Met je govorio Fi o svom novom mobitelu. Zbilja je malen i lagan, ali najbolje od svega je što možeš nasnimiti bilo koju zvonjavu. O ne, izgubio sam ga. Vratimo se tamo gdje si ti mene našao. Ja ću te nazvati, a ti slušaj odakle dopire zvonjava. Ne čujem ga. Sigurno si ga izgubio negdje vani. Ali su ovce snimile svoju zvonjavu na mobitel. Fi i Met su pretražili cijelu farmu. Ali nisu nigdje čuli zvonjavu mobitela. Ali Fi je vidjela ovce. Poješće mi svo sjeno. A u staji se patke i dalje nisu mogle smjestiti.
Nije dobro. Sve smo pretražili. Sigurno ga nikad neću pronaći. Ali mora biti tu negdje. Pokušaj opet nazvati svoj broj. Ja ga ne čujem. A ti? Ne. Budi tiho, Mo. Mo. Psst. Ništa od toga. Nema ga. Tom misli da ga može naći. To uopće nema smisla, Tome. Je li nam ovom polju rif? Ja ću ponovo nazvati tvoj broj. Tom, što to radiš? Hej, spusti me dolje. Ne znam što vas dvojca izvodite. Pokušavamo pronaći Metov mobitel. Nemamo sada vremena za igru. Idemo. To je strašno. Stvarno mi treba taj mobitel. Znam, ali sve smo pretražili. Zbilja ga nigdje nema. Konačno su Kvak i Kvik pronašli mjesto gdje nitko ne stvara buku. Tom je bio umoran nakon vrućeg i napornog dana, ali je odmah primijetio da nešto nije u redu sa Kvakom. Pa je puhnuo u trubu. A onda je shvatio gdje je mobitel. Tom, što je bilo? On želi da ponovo potražimo mobitel. Sve što ja čujem su Kvak i Kvik. Tu nema mobitela, Tome. Tom ima ideju. Ako probudi Prudi, ona će ganjati patke. To je čudno. Patke su otišle, a ja ih još uvijek čujem. Ovamo. To je tvoj mobitel. Halo. Bokmet, zašto tvoj mobitel kvače? Vjerojatno se slučajno snimio Kvakov glas. Nije ni čudo da ga nismo mogli naći. Ali Tom je mogao. A ja znam način kako da mu zahvalim. Kako? To je iznenađenje. Sada je Met krenuo kući sa svojim novim mobitelom i novom zvonjavom. A Fi je Tomu priuštila osvježavajući tuš. To je već bolje. Sad je pravo vrijeme da iznenadimo Meta. Zar ne? Kakva je to buka? Je li to auto? Ili avion? Ne, to je moj mobitel. Bok, Fi. Bok, Met, to smo Tom i ja. Nadamo se da ti se sviđa nova zvonjava. Da, zadržat ću je. To će me podsjećati koliko mi je Tom pomogao. Bok. Meni ne treba zvonjava da me podsjeti koliko mi pomažeš. Ja to oduvijek znam.